ovo smo mi. Imamo unutrašnje organe, srce, pluća, kosti, živci, krvotok, limfni sustav, mišići, tetive, tendons, tetive i fascije između mišića, organa i tako dalje. Znači sve to određuje naše zdravlje. Pokrećući kosti, organe, dozvoljavamo našem tijelu da funkcionira pravilno, uravnoteženo. Qigong, kineski Qigong i kineski Tai Chi Chuan su jedine vježbe na svijetu koje uključuju unutarnje organe i kosti. Posebno sakrum, znači kost na dnu kralježnice. Sakrum je jako važan u imunom sustavu i određuje isto tako kad pokrenemo sakrum u jednom smjeru, drugom smjeru, gore, dole, kružno, znači određujemo kako ćemo se kretati. Znači sakrum i stražna strana, znači vrh kralježnice, kraniosakralno područje. Kraniosakralno područje. Znači u Qigongu Bai Hui na vrhu lubanje i perineum Hui Yin, znači baza našeg torza, zovemo Tai Chi stup, Tai Chi pole. So Tai Chi pole, kad se okreće, kako okrenemo, tako mi idemo. Ali mi smo naučili okrećući se u jednom dijelu, ne u cijelom dijelu tijela, u jednom dijelu. Tako kroz godine, kroz desetljeća, mi dolazimo u određeno stanje disbalansa, neuravnoteženosti. Znači, pokrećući našu kralježnicu, kralježnica je stup života, no Tai Chi i Qigong su jedine vježbe za sad. Dosta vježbe su nedavno uključili Tai Chi i Qigong u njihove rutine, naravno nisu rekli, nisu priznali da su uključili. I ovaj dio tijela zovemo dantian, donji dantian. Znači imamo srednji dantian i gornji dantian. I tri područja kamo se naše tijelo određuje, znači disanje, disanje i organi eliminacije. Znači svi ti organi su jako važni uravnoteženi, naravno. I ako nisu uravnoteženi, znači mi imamo nešto što se zove bolest. Znači bolest može biti yin ili yang. Yin bolest je bolest koja uključuje da nemamo dovoljno energije, a yang imamo previše energije. Znači, mi tražimo uravnoteženost. Znači, to je kineska medicina, no ne u smislu, ako imamo bol tu, znači, u ovom području, znači, mi se koncentriramo na ovo područje. Ne, mi radimo na cijelom tijelu, dakle, cijelo tijelo dobije energiju i uravnoteži se, znači, uzmemo pilulu, tabletu, i naše tijelo više ne osjeća bol. Znači, ta tableta naše tijelo ju može prihvatiti, a može ju i odbaciti. Znači, sve ovisi o našem tijelu. Tako da naše tijelo je jako inteligentno. Znači, idemo raditi nešto inteligentno. Znači, jedna od vještina Qigonga, 7000 vještina Qigonga zapravo. A jedna od njih, 11 je priznato od kineske vlade, jedna od tih 11 je inteligentni Qigong. Qine Qigong, Qilao Qigong, Qilao Heigong. Znači, a jedna je Health Qigong, znači od strane kineske vlade, kroz uzevši tradicionalne metode, kombinirano sa modernim metodama, znači u modernim načinima razmišljanja, zapravo ne metodama, sve su tradicionalne metode koje su primijenjene u današnje vrijeme. Jer kineska medicina je preko 7000 godina stara, znači mi radimo na tome da
ne mijenjam, ja ne mijenjam ime. Qigong i Tai Chi, ja neću promijeniti nikada u neku novu vještinu. Za mene su to uvijek Qigong ili Tai Chi Chuan. Tako da, u ovo vrijeme, kad prvo pokrećemo sakrum. Kružno. Znači, ja ću se okrenuti na ovu stranu tako da vidite bolje. Znači, krećemo sakrum kružno. Sa blagim osmijehom na licu, opuštenim prsima i laganim osmijehom naravno pokrećemo sakrum. I na druga strana. Jezik je dole na gornjem nepsu. Sad masiramo naše kosti, naše kukove, naš sakrum, naše organe. I sada samo naprijed i nazad. Kad idemo naprijed, malo zakvačimo prema gore. Kad idemo nazad, malo zakvačimo prema gore. Zakvačimo. Ali ne radimo ovo. Jednostavno, iz sakruma se pokrećemo iz sakruma. Sad pokrećemo samo kukove. Znači, gruda. I osmijeh spuštamo u kukove. Druga strana. Sad samo naprijed, nazad. Naprijed, nazad. U Qigongu i Tai Chi nije potrebno ići na maksimum. Zapravo, pokrećući kosti i tetive, mišići se pokreću. Isto tako, tako da ne moramo pokretati mišiće posebno. Znači, kosti i tetive pokreću i mišiće, tako da se aktivira srednji dio tijela koji zovemo dantian. U modernom terminu to zovu core. No, mi pokrećemo dantian. Sada pokrećemo samo ramena. Zapravo nisu ramena, nego lopatice. Pokrećemo lopatice. Znači lopatice. I s osmijehom, tako da, ako je pokret neprirodan, znači, onda možemo, ako smo već u nekom dobu, da smo premladi ili prestari ili bilo koja doba, a imamo koji problem iznutra, mi ćemo agrevirati taj problem. Znači najvažnije je da kružite i sa osmijehom, naravno osmijeh će vam isbalansirati. Sad druga strana. Ne od uguda, znači pokret započinje iz lopatice. Ako se umorite, zaustavite, sjedite ili nastavite kad se osjećate dobro. Znači najvažnije je ne forsirati. Javit će se nešto što se zove chi efekt. Znači problem koji je unutra hoće izbiti van i sad osjećamo nešto nije u redu. To znači imate dvije opcije. Odmoriti se ili nastaviti, ali morate biti svjesni onda da
je to proces, prirodan proces. I da morate vjerovati u sebe. Treba ništa drugo, samo u sebe, ok? I sad naprijed, nazad, naprijed, nazad, naprijed, nazad, naprijed, nazad, naprijed. Sad, znači, pokrećali smo kukove, sad lopatice i sad kalježnicu lagano, samo zdjelica, sakrum nazad, lopatice nazad, brada nazad. I sada brada naprijed. Ovako. Prsa opustimo. Solarni plexus nazad. I tada imamo jednu ravnu kalježnicu. Znači, puno puta ste vidjeli da ljudi rade s rukama. Ovako. Zapravo to nije pokret ruku, to je pokret kalježnice koji uzrokuje lopatice da se pokrenu ramena do prstiju. I onda kalježnica gurne lopatice, ramena do prstiju. Znači ono što je na zapad došlo kao pokret. Ovaj pokret, to nije tai chi, to nije qigong. Zato što ljudi koji vježbaju 5, 6, 7, 8 godina jednostavno ne razumiju taj pokret. Jer nije, nećete ja sad odmah radi taj pokret super, ne? Još ne razumiju taj pokret, počinju podučavati nešto što ne razumiju i to ostaje razvodnjeno. Kroz stotine godina to je došlo do razvodnjenosti. Znači jako važno, kalježnica, zdjelice, koljena, prsti na nogama i gore do prsti na rukama. Znači sve jedna cijelina. Sad ćemo ići kružno sa rukama, zapravo mi ne radimo rukama, ste shvatili već, znači mi radimo sa kralježnicom. Sa kralježnicom unutra, sa kralježnicom nazad, sa kralježnicom naprijed. Nazad, naprijed, nazad, naprijed, nazad, naprijed, nazad, naprijed, nazad, naprijed. Znači, jednu po jednu kalježnicu, nazad, disk. Isto prstiju, na nogama, koljena, zdjelica, kalježnica, lopatice, vrh glave i prsti na rukama. Sve radi kao jedna cjelina. Naravno, pažnja je iznutra, zato se zovemo unutarnje vježbe. No, ako pokret samo ovo, to nema energije. Kao što svjetlo koje upotrebljavamo, ako nema dovoljno energije, znači vi nećemo moći čitati knjigu. Znači, što više energije ovisi o vama. Znači, kružni pokret generira energiju. No, kružni pokret iznutra. I sada idemo stomak unutra, stomak van. Stomak unutra, stomak van. Stomak unutra, stomak van. Stomak unutra, stomak van. Prsa unutra, stomak van. Stomak unutra, prsa van. Znači prsa unutra, stomak van. Stomak unutra, prsa van. Znači disanje pišite normalno, ok? Nemojte forsirati disanje, jer mnogo ljudi kad rade ove vježbe pokušavaju kontrolirati disanje. Naravno, dolazi do vrtoglavice i tako dalje. Znači najvažnije je da samo radite na mišićima. Vidite kako se kalježnica pokreće. Znači ovo područje ovdje, imamo i mišiće tu, to ne vidite, znači organe i puno toga koje ne vidimo iznutra, pokrećemo.
Znači, svi ti sustavi koriste da naše disanje bude što efektnije. A koristimo samo nos i pluća za disanje, imamo problema sa ostalim dijelima, znači ne možemo dijafragmu pokrenuti na dole, jer ovo je sve dole, imamo nedostatak energije. Znači, najvažnije je taj srednji dio, donji dio, srednji dio i gornji dio aktivirati, tako da disanje postane kompletno. Znači, disanje kroz pore, košu, i to. Znači, pokušajte vježbati iznutra i nemojte žuriti, ok? Svaki dan, polako, svaki dan vaše tijelo sve više i više se uključuje u proces. Znači, nastavite. Sada jednostavno ruke stavite, samo pokrećite. Misli? Ne, to nikada ne radimo. Znači, uvijek pokrećemo srednji dio ruke. Srednji dio. I nazad. Srednji dio. I nazad. Ako ste opušteni, ako ne žurite, ako ne želite naučiti sad odmah, ako ne mislite da ste savršeni, ako mislite da ne znate, jednostavno sve što trebate napraviti, biti u ovom trenutku ovdje. I sad kružite. Neki krug. Veliki krug. I promjena. Ok, sad ovdje. Pokušajte što veći krug. Što veći krug. Što veći krug. I druga strana. Što veći krug, ali ostanite opušteni. Znači, ako u kom slučaju ne možete ići dole, nije cilj sad, ne. Cilj je polako, počnite da uda. I onda kad tijelo zatraži, pustite me dole, slušajte vaše tijelo, ok? To je najvažnije, slušajte vaše tijelo. Znači, na zapadu govorimo o nekoj energiji. U Kini mi govorimo o pokretu tijela, kružnom pokretu tijela koji će aktivirati energiju. Znači, nema zamišljena energija kao što na zapadu mnogi instruktori podučavaju. Zamisli energiju. Znači, jednostavno, kružite, energija će doći. Jer to je prirodni proces. Energija dolazi k svima. No, ako gaznete na kabel, energija ne može proći. Znači, naši kablovi unutra su zgaznuti, tako da energija ne može proći. Možete zamisliti kako god želite, no vi trebate pokrenuti te kablove, jednostavno omogućiti protok energije kroz tijelo. To je Qigong koji se podučava u Kini, jako down to earth, jako prizemljen, uzemljite se i radite taj Qigong kak je zamišljen da zdravlje broj 1, ok? I sada, jednostavno me pratite, ok?
Jednostavno se opustite, noge zajedno, ruke na donjem trbuhu i zatvorite oči, osmijeh u vaš pupak. Jezik na gornjem nepsu. Jednostavno gurnite lagano bradu nazad, tako da se lubanje otvori, da energija slobodno cirkulira. Da pumpa, cervikalna pumpa se aktivira i sakrum lagano se aktivira pumpa koja pumpa tekućinu kroz kralježnicu, omogućavajući energiju u vašem tijelu. Stvarnu energiju, nezamišljenu energiju. Znači jednostavno osjetite vašu kralježnicu uspravnu. Kroz ovdje, znači jednostavno otvorite i zagrlite jedno veliko drvo. Znači, jednostavno budite u ovom stavu. Smijte se u cijelo tijelo. I cijelo tijelo se smije u pupak. Znači možete zaustaviti video i naravno stajati u ovom položaju ne duže od 20 do 30 minuta u početku. Znači 2 minute, 1 minuta, 10 sekundi. Jednostavno stanite u ovaj stav. Savršeni stav, kažu majka svih Qigong metoda. Zagrljaj, jel? I osjetite cirkulaciju. Znači idemo sad, možete nastaviti stajati, idemo nastaviti znači, kroz nekoliko pokrete Tai Chi Chuana i jednu formu koja je jako popularna, jedna od najpopularnijih formi u svijetu i Kini, koja se Baduan Jin, Matingam, 8 pokreta koje su prvenstveno namijenjeni za vojsku u jednom dobu, znači prije namijenjeni za zdravlje, onda u vojsci i onda poslije, sad se primjenjuju u kineskim bolnicama već stotine godina. Znači, zove se Baduan Jin, ok? Znači, ne probajte, nego me pratite kroz formu. Znači, ja ne podučavam, kako se kaže, ogledalost tijela. Znači, ovo je ruka koja je, znači nema ogledala. Znači, zašto? Zato što dok radite stvarnu ruku, dok vam neko pruža ruku, pruža vam desnu ruku, ne lijevu ruku. Ovo je desna ruka, ako je ogledalo, znači mi dajte drugu ruku, znači dajte mi desnu ruku i rukujte se, ne? No sada u ovo doba virusa, znači, virus je uvijek prisutan, milijarde godina. Znači sve što trebamo napraviti je naš imunitet ojačati i virus, ako dođe u nas, neće nam uzrokovati prevelike probleme, ok? Znači, ne garantiramo da virus neće doći. Qigong je isto, i majstori Qigonga postanu bolesni, no stvari u tome da naš sustav, imunni sustav možda je jači, možda nije. Najvažnije da
健身čigom balvancin, kinsan heikkom patlingam. Osam vježbi čigonga balvancin. Pustimo. Prema dole, stranu. Podignemo lopatice, tukove, ispušimo. Otpustimo. Podignemo. Koreknimo u lijevo, koraknimo u lijevo. Prekrižimo. Sjednemo. Ruke strijela. Stopala zajedno. Prekrižimo. Sjednemo. Ruke strijela. Stopala duge zajedno. Prekrižimo. Ruke strijela. Lopatice pluća otvorimo. Stopala zajedno. Prekrižimo. Sjednemo. Ruke strijela. Stopala zajedno. Koristite lopatice i zdjelice za korake, ne koljena. Ruke strijela, sjednemo. Stopala zajedno. Prekrižimo. Ruke strijela, stvarno osjećate ruke strijelu, energija se skuplja. Podižimo ruke za stomak i sredinu. Podignemo. Spustimo. Obratite pažnju na ritam, na muziku. Spustimo i okretanje iz lopatica i kukova. Podignemo. Spustimo. Podignemo. Spustimo. Podignemo. Osjećamo kao da nešto guramo gore dolje u istom trenutku. Spustimo. Podignemo.
spustimo, 五 zaokrećemo. 摇七伤往后瞧， Gledamo unatrag, 起身 podignemo se, 后瞧， krenemo, gledamo kroz lijevi palac, 转正 daleko, sjednemo, 起身 podignemo, 后 širimo, 瞧， pogledamo iza kroz desni palac, daleko, 转 daleko, 正 i sjednemo, povučemo natrag, 起身 podignemo, 后瞧， širimo, lopatice natrag, gledamo, daleko, 转 daleko, 正 sjednemo, 起身 podignemo, 后瞧， okrenemo lopatice s dijelicu, lagano, 转正起身 podignemo, 后瞧， krenemo, gledamo daleko kroz palac, 转正 sjedno, fino, sjedite kako se kosti 起 fino 身 ravnaju jedno s 后 drugom. 瞧， Gledamo 摇头摆尾 pokretanje struka, 上扑 podignemo ruke, koraknemo u desno, 下按 sjednemo, guramo prema dole ili vučemo prema dole. 右倾 Idemo u desno 左旋 i kružimo, 摇头 ićemo u struk 摆尾 i vrh glave ide prema gore. 左倾 Lijevo, 右旋 u desno kružimo, 摇 krećemo u 头 struk, sakro 摆尾 i baj koji se podiže. 右倾 Idemo u desno, 左旋 idemo lijevo, 摇 krećemo 头 u struk, 摆 sakro, 尾 podižemo baj koji vrh glave. 左倾 Idemo lijevo, 右旋 kružimo desno, 摇头 krećemo u struk, 摆 sakro, 尾 podižemo baj koji sjednemo, fino sjednemo. 右倾 Idemo desno, nagnemo se 左 desno, 旋 kružimo lijevo, 摇头 krećemo u struk, 摆 sakro, 尾 podižemo vrh glave, baj koji. 左倾 Podignemo gore, nagnemo se 右 lijevo, 旋 krećemo se desno, masaža stomaka, 摇头 krenemo u struk, 摆 baj 尾 koji se podiže. 上 Podignemo se gore, 举两手摊足不伸腰 puštamo i polako sjednemo. 上 Okrenemo ruke, podižemo prste gore, dlanovi se gledaju, potegnemo nešto prema dole, 反穿 da mislimo kako ruke ulaze unutra u tijelo, 摊 cijelo vrijeme. 足 Masaža nogu, 上 masaža stopala, gurnemo stopala, podignemo gore, 下按 grabimo kao da nešto grabimo prema dole, 反 ruke 穿 idu unutar vašeg 磨 tijela, 玉 stvarno osjećate ruke 摊 unutarnjeg tijela, unutar nogu, unutar stopala, podignite, gurnite stopala, kukove, lopatice, 下按 pratite i 反 uživajte. 穿磨玉 Masaža, 上 podignemo, 举 sve kosti se uključuju u tijelu. 下按 Gurnemo prema dole i povučemo prema dole. 反穿 Idemo okolo do kralježnice, masaža, 摊足 sve do dole, stopala. 上举 Dignemo, 下按 spustimo, potegnemo. 反穿 Sjećamo prste, ruke, unutar tijela, masaža, 上举 下按 osmijeh. 反穿 Pažnja u donjem dantijelu. 摊足 Svaki pokret započinje i završava u dantijelu. 上 Na taj način stvaramo mnogo energije, puno energije u tijelu. 拳拳木木
增气， Sjednemo. Stavimo palac unutra. 抱拳， Sjednemo u jakači stav. 团拳入目， Lijevi. 抓握， Otvorimo. 回 Pokupimo. 收， Potegnemo 团 natrag. 拳入目， Desna šaka. 抓握， Otvorimo. Okrenemo. 回收， I potegnemo natrag. 团拳入目，抓握， Gurnite. Otvorite. 回 Frontirajte. 收， I povucite natrag. 团拳入目， Gurnite. 抓握， Otvorite. Zaokrenite. 回收， Potegnite natrag. Ako možete, ostanite tu i vidite dublje u stav. 抓握， Sve na vama. 回收， Kako radite u svom? 团拳入目，抓握， No naravno, uključite unutarnje organe. 背后七颠百病消， Lagano. Together, zajedno. 体肿， Podignemo se. Spustimo se na malo i nemojte raditi prenaporno. Znači, opuštite se. Podignite se gore. 颠足， Bum, dole. 体肿， Podignite se. Spustite se 颠 malo. 足， Potresite cijelo tijelo. 体肿， Podignite se. Spustite se 颠 malo. 足， Protresite cijelo tijelo. I to bude prirodno 体 protresite. 肿， Ne namjerno. Ok? 颠足， Potresite. Ne se potresite samo. Ok? Nemojte raditi. 体 Bum. 肿， Podignite 颠足， i brada nazad. Ok? 体肿，收拾， Ruke sa strane. 两掌合 Što 拢， više energije. 体态安详， Muškarci, lijeva ruka, desna preko. Žene, desna ruka, lijeva preko. 气沉， Pažnju dantijem. I ruke uz muziku, znači na stranu. I pozdrav. Respekt. Štovanje. Jednostavno, vježbajte kod kuće. Znači, sad je vrijeme da ovaj virus blažimo posljedice kretanja virusa, da on otiđe sam od sebe. Znači, radite kod kuće. Ako možete svaki dan, uključite ovaj link, podijelite link, ne? I naravno, puno pozdrava iz Kine. Svima vama u Hrvatskoj i svima koji će pratiti ovaj video, svim Hrvatima izvan Hrvatske, koji ćete vi podijeliti, koji će biti podijeljeni vama iz Kine, ovdje iz Kine, kroz Hrvatsku, kroz druge dijelove Europe ili svijeta. Naravno, bilo bi dobro da svaki dan radite. Znači, možete se uključiti svako jutro u 10 sati, 4 popodne po kineskom vremenu. Global Health Qigong Time. Idete na Google i pišete Global Health Qigong Time. Naći ćete link tamo koji će vas odvesti svako jutro u 10 po kineskom vremenu i 4 popodne po kineskom vremenu. Znači, izračunajte. Jednom dnevno možete pratiti ili 2 put dnevno, kako vam se paše. Znači, uglavnom, hvala što ste pratili, hvala što ste vježbali, hvala što ste dijelili i puno pozdrav iz Kine. Moje ime je Nikola Maričić i želim vam puno zdravlja, puno vježbi, puno zdravlja, puno osmijeha i puno ljubavi, sreće i zadovoljstva.